danas ove izuzetno vruće nedjelje, 7. dana mjeseca avgusta 2011. godine, ovdje u Tesliću na gradskoj plaži Radolinka je dobro poznata fišijada. Mnogi posjetioci dolaze, očekuje se još veći broj, a tu je i 25 prijavljenih ekipa. Svaka od njih dobila je po jednog šarana težine između 1,5 do 2 kg. Vrijeme kada pravim ove prve snimke je negdje između 10 i 11 sati prije podne. Oko 3 sata poslije podne bit će proglašenje pobjednika. Kao što vidite, fišaroši su se razbacali, krenuli u akciju i vidjet ćemo ko će pobijediti. Za sada emitujemo prve snimke, a kasnije objavit ćemo imena i snimke pobjednika. Inače, još samo da kažem da je organizator i ovogodišnje fišijade ribarsko društvo Usora Teslić. Thank you.